Povijest je u nama, povijest je u ovoj zemlji, povijest je zapisana. Povijest treba naučiti, treba je istražiti, treba je znati, jer sve ovo što se danas reklo i visokim i niskim tonovima, sve to izvire iz te povijesti, ako je imamo. I nije čak dovoljno imati, treba je znati. Treba je biti svjestan, treba je naučiti poštivati, naučiti je drugima protumačiti i dati. Zato vas molim sad za tih 10-ak nešto više minuta mirnog, strpljivog, pažljivog slušanja. Htio bi da nešto naučimo, da nešto novoga doznate, da vam bude to znanje početak i nove valorizacije, novoga osjećaja prema ovom kraju, ovom prostoru i vremenu koje je preko toga prostora prošlo desetljećima i stoljećima. Ja sam sam pred mjesec dana mnogo manje znao o Cetinu i cetingradskim saborima. Pročitao sam ja to, pa onda čovjek uzme neku literaturu pa se tamo spomene 1.1.1527. izbor Hrvati izabrali Ferdinanda Habsburškog za kralja. Prvo što mi je palo na pamet, pitao sam se, pa šta im je bilo prvo? Pa šta nije bilo kad, nego baš prvog. Malo čudna stvar. Treba čitati, ne samo prvu stranicu, nego i treću i petu stranicu, čak i te prve listine, te prve isprave koja govori o Cetingradskom saboru. Mogli bi reći i možemo govoriti o Cetingradskom saboru kao što govorimo sada o zasjedanju Hrvatskog sabora. Pa je u onom, kao i ovim današnjima, bilo više saborskih sjednica, više odluka, više pripisanih, zapisanih dokumenata. To se isto događalo na Cetinu. I to malo prije 1.1.1527. sve do 4. travnja 27. kada je bila zadnja sjednica. A počelo je zapravo, ajde u nekoliko rečenica samo da nacrtamo tu veliku događajnicu, kartu onovremene Europe u kojoj se našao i Cetingrad. 526. godina, ako možete zamisliti davno je to bilo, 1526. godina, gdje je to, kad je to, ko je tu bio, ko je hodao ovom zemljom, kuda, kamo, kako, ali veliki sultan Sulejman koji je stvorio na početku tog novog vijeka novu evropsku silu iz one maloazijske, turske države, stvorio je respektabilnu silu kojoj je Europa, pogotovo središnja Europa, itekako gledala što i kuda se sve to giba i kreće. On je krenuo toga ljeta sa ogromnom vojskom, kažu neki oko 100.000, te brojke uvijek shvatite tako relativno, to je tu negdje, bila je to ogromna vojska, krenuo je osvojiti Mađarsku, Ugarsku, Budimpeštu, pa ako još nešto usput stigne. Srbija je već odavno pod otomanskom turskom vlašću. Bosna je pala 1463. Krbava 1493. On je krenuo ravnicom kuda su obično vojske jer se lakše putovalo i vuklo sa sobom sve tu operativu ratnu. Krenuo je, došao do Mohačkog polja i tu su ga dočekali uglavnom Mađari sa svojim plemstvom, svojom vojskom. Nisu čak htjeli ni čekati Krsto Frankopana koji je jedva skupio u Zagrebu 3.500 ljudi i htio je krenuo je prema Mohačkom polju, ali su rekli Mađari nećemo dijeliti slavu sa Hrvatima. Pa se dogodilo da su izgubili tu veliku bitku i još teži poraz nego li Hrvati na Krvarskom polju. Pa je kralj malodobni bježao na konju, pa jadan pao za glavi u nekom potoku
kratko jasno, kraljevstvo Ugarsko-Hrvatsko izgubilo jednu veliku ratnu bitku, izgubilo kralja, kralj nema nasljednika. I tu se je sada otvorilo to veliko pitanje koje nas vodi do Cetina. Kratko i jasno, kralj zakonitog vlasnika nema, treba izabrati znači novoga kralja. Tada je kralj bio ta osoba koja je na neki način simbolički i stvarno nosila tu stvarnu zakonodavnu izvršnu vlast. Ugarsko plemstvo već prije donijelo zaključak 1505. da neće na ugarsko prijestolje i ugarsku kraljevsku krunu nositi nitko osim Ugra, Mađara. Bilo je i tu prijašnjih veza od 1492. godine između Vlada Joče Kuče u Beču i Arpadovića i Napuljaca u Budimpešti. No, svelo se na to da su na kraju ipak, kad ja vama pričao do sutra, koliko se toga događalo. Ali činjenica, došli smo do odluke. Trebalo je donijeti odluku. Hoćemo li prihvatiti kandidaturu mađarskog plemstva uz koje je pristao i dobar dio naših Slavonaca, a to je bio slavonskog porijekla nadvojvoda Ivan Zaporski. Drugi kandidat i po pravu nasljedstva, ranijim ugovorima i po posebnom pravu je bio nadvojvoda Habsburški Ferdinand. Mađari, Slavonci imali su svoj sabor u Požunu, pa poslije u Dubravi. Oni su izabrali Ivana Zapolju za novog ugarsko-hrvatskog kralja. Hrvati su se opredijelili, ipak bili su na neki način bliži Ferdinandu. Zato što je godinama surađivao i pomagao obranu Hrvatske od toga novog neprijatelja do nedavno gotovo nepoznatog, a sada najgoreg neprijatelja od vremena Tatarov, što kažu listine. I počinje sve već toga te 1526. godine. Žurilo se zapravo i jednom i drugom kandidatu da bude što prije izabran i proglašen novim kraljem. Tako je Ferdinand, kad je odvagnuo sve svoje mogućnosti i svoje povijesno pravo na taj izbor 526. godine, na početku prosinca već izabrao svoje veleposlanstvo koje će proći u Hrvatsku i zamoliti plemstvo da bi ga izabrali za kralja. Pavao Oberštajn, dobro, neću vam, ta imena nećemo i ni zapamtiti. To su bila 3 njegova veleposlanika koji su bili, tog časa još ni Ferdinand nije znao da će taj sabor biti na Cetinu. Hrvatska je sama u toj muci bila podijeljena između jednog i drugog kandidata. Jedan i drugi kandidat je bio potpuno zakoniti. Imao je gotovo jednake mogućnosti da dobije tu izbornu pobjedu. Koliko Zapolja, toliko i Ferdinand. I hrvatsko poslanstvo je bilo i krenulo je na put. Bilo je zakazano da će sabor, a to su zapravo određivali najviše Frankopani, jer je Frankopan bio cetinski, ali ne čak niti svi iz toga roda, nego Frankopani, cetingradski, slunski, ozaljski, modroški, ne, tu je bio Bernardin sa sinom Krstom, i oni su utanačili da će 21. prosinca 1526. na Cetingradu biti otvoreno saborsko zasjedanje hrvatskog plemstva na kojem će oni razmotriti sve valjane razloge toga izbora za svoga kandidata. Ali to se nije dogodilo. Nije se dogodilo iz 2 razloga. Prvo, to je veliki put. Movi iz Beča kad su krenuli iz Mijehova nisu ni znali kud idu. Ti su putevi bili kakvi? Čuli smo da ni danas nisu ceste dubre. A kakvi su to bili putevi?
kiše su padale dan za danom. I osim toga, ono malo puteva dobri bilo je blokirano od Bernardina, Frankopana i Krste da zapriječe njihov dolazak na Cetin. I oni hodaju, čak su hodali dijelom po Turskoj krajini, mjesto da su došli do 21. oni su došli na Cetin, na sam Badnjak. Sad će vam tu biti odgovor zašto se spominje 1.1. Međutim, kad su oni došli na Cetingrad, nema hrvatskog plemstva nikoga više tamo. Sve to oni poslije objašnjavaju u svojim izvješćima. Šta, dogodilo se to jer su Hrvati rekli, a hrvatsko plemstvo je bilo, ono je došlo na vrijeme. To je bilo 21 odličnik visokog hrvatskog plemstva je došao, čekao je taj izborni sabor. Ali Ferdinandovog poslanstva nema. Nema ga 21. ni 22. ni 23. A onda su rekli Hrvati, hej, kod nas u Hrvatskoj se Božić slavi doma. To je narodni običaj, to je red. I pobrali se manje više, svi su prošli doma. Kad su Ferdinandovci došli na Cetin, nisu našli tamo nikoga osim domaće tu Frankopane. I nije bilo drugog nego čekati. Prošao je Božić, pa tek poslije Božića su se oni ponovno uspjeli nakon par dana okupiti i onda su mogli konačno pristupiti tom izboru, dakle, ajme meni. Pa tu, tražim jedan sat. Znate, tu ima dosta činjenica, recimo, da vi rekli se kako će se za 20 godina držati sabor u Cetingradu. Ma nije ni tada bio u Cetingradu. Cetingrad je Kastrum, ta 3 ogromna povijesna sloja Cetingrada, onaj najdon je 2,5 metra, malo smo kopali tamo, to je Frankopanski Cetin. Oni su bili gosti Frankopana Cetinski, ali se je sabor, sva saborska zasjedanja, sva pisma su bila napisana u Franjevačkom samostanu, ne gore u utvrđenom gradu. A ovo što vi danas vidite, to nije Frankopanski Cetin. To je srednjevjekovni i turski i krajiški, to su 3 horizonta arhitekture povijesne koju, ali to prepustite stručnim ljudima, neka oni to razluče, odluče, sve to ima svoju povijesnu vrijednost. Ali valja znati istinu kako je se sve to događalo, gdje se događalo i zašto. I sada je ta prva isprava, a samo bi o njoj mogli govoriti, ona zaista nosi datum 1.1.1527. Ona je tada, vjerojatno je napisana, pa trebalo imati neke pisare tu, koji su sve to pratili, pisali, koja je to bila postupna, koliko je tu ljudi trebalo učestovati, jer je samo toga plemstva bez pratnje bilo 60-ak, većih i manjih plemića. I ono što je bitno reći, hrvatsko plemstvo nije tek tako odradilo taj svoj posao. Hrvatsko je plemstvo vrlo pomno bilo pripremljeno za tu okolnost, znali su što trebaju raditi, koje će posljedice biti te njihove odluke i morali su za sve naći opravdanje i pred sobom i pred budućnošću koja je određivala sva buduća stoljeća hrvatske povijesti. Oni su razmotrili povijesno pravo nasljedstva Ferdinanda. Dali su mu zapravo njegovu veliku, rekli bi danas, angažiranost i suradnju u pomoći da se Hrvatsko kraljevstvo može održavati i braniti protiv turskih napada. Ali su onda postavili svoje uvjete da ovaj izbor ima svoje valjanost pod uvjetom da se Ferdinand istovremeno, dakle njegovi opunomoćenici, obavežu da to bude pismeni dio ove izborne isprave, da se kralj novi obaveže, da će Hrvatsku i u buduće braniti, ali nek tako branit ću ja vas, nego da se obaveže, da će odmah u prvom razdoblju, prvi mjesec dana
nam znači se stvoriti novce da se angažira 1000 konjanika i 200 pješaka. To je bila bitna vojna komponenta ovoga ugovora. Već su oni tih 1000 konjanika podijelili. 800 će biti podijeljeno po utvrđenim gradovima Hrvatske. 200 konjanika i 200 pješaka će voditi kapetan kraljeve vojske. To će biti pokretna vojska. Ovaj prvi bi bio stacionirana vojska po hrvatskim utvrdama koje kontroliraju prostor iz tih svojih pozicija. I to točno se zna, svaki konjanik, svaki pješak mjesečno će kralja koštati 3 dukata, 3 forinte. Tu veli, oni se sami, njegovi poslanici, tuže da im je to bilo najteže preuzeti obvezu, jer su to godišnje vrlo velike novci, ali Hrvatski sabor nije odustao od svojih uvjeta. Tek kad su prihvatili vojnu komponentu ugovora, posebnu odredbu na koji će način čuvati hrvatske utvrde i tvrđave i još dodatnu pomoćnu vojsku koja treba biti negdje na granicama Hrvatske i Krajinske za svaki slučaj ako bi došlo do kakvog većeg turskog prodora, onda su hrvatsko prinjstvo je bilo spremno ovu izbornu ispravu tako složeno, dokumentirano potpisati. Ali sad opet pogledajte, tu je ta slika, sad je došlo do jada. Hrvatsko plemstvo zapravo nije baš došlo spremno. Nisu se nadali da će to završiti ovako ili onako i dogodilo se to da oni nemaju pečata. Nema pečata kraljevine. 2 ili 3 Blagajski su imali svoj pečat. Nikola Zrinski, to je treći, je imao. Frankopani, 3 Frankopana nemaju pečata. Sad je bilo šta sad? Ili pečate stvoriti ovdje, ili poslati nekoga doma, neki ih donese. I dogodilo se tako da je isprava napisana 1.1.1527. a tek 2 dana poslije toga su uspjeli i tu drugu dionicu ovog izbornog rada odraditi i udariti te pečate. Tu vam je sada pečat Blagajskoga, Frankopana, Nikole Zrinskog, u samoj sredini je pečat Kraljevine Hrvatske. I to je zanimljivo, to je izrečito napomenuto, veli, morali smo izrezati, kako su to rezali, Bog zna u 9. u čemu, negativ, taj pečat koji je utisnut ovdje je nastao na Cetinu. To je vrlo vjerojatno jedinstveni primjer. I jedan od najstarijih hrvatskih grbova je upravo na tom pečatu. A tu na Cetinu je bio izrezan i stvoren. Gledali smo tamo, kada smo hodali, istraživali te, ne znam, u Innsbrucku imate od Maksimilijana 490 i neke 2 hrvatska grba, jer je on već crtao hrvatski grb sa kockicama, kockice su već poznate. Ali on nije bio na taj način iskorišten da bi potvrdio jednu ovako važnu povijesnu ispravu. Sad je priča, toga ima pokoš. Još bih pripomenuo samo jednu, stavio bi naglasak na jednu stvar. Osim izborne, posebno pismo su napisali hrvatski plemići kralju, da ga još jedanput upozore da mu to stave negdje, nek si drže negdje na stolu, što mora do kojeg vremena napraviti i učiniti za hrvatsku obranu. Pa je to drugo pismo. Pa je onda posebno veliko izvješće Ferdinandovih poslanika koji pišu kralju jedno pismo, izvješće u samom Cetinu, a drugo kad su već utekli sa Cetina i prošli natrag pa su došli do Metlike, tam su malo odahnuli, valjda, od sve te muke i sve toga posla, pa mu tamo šalju drugo pismo iz Metlike. A ono najzadnje je najzadnja isprava koju je opet na Cetinu, ali uvijek se u dataciji, tamo gdje se govori kada je i gdje je isprava napisana, na kraju veli u mjestu Cetinu. Mjesto Cetin, to nije ovaj Cetin, to je tamo okolo grada, tamo je župna crkva, Svetog Duha, pa Svetog Nikole poslije. Tamo je taj veliki, jedan od najvećih samostana
Uznesenja Blažene Djevice. To je crkva gdje je bila objelodanjena vijest o izboru, gdje se je slavilo zvonjavom pjevanjem te Deum Laudamus, velika svečanost, a onda su tek poslije toga glasnici krenuli po kraljevini obznameniti vijest. Hrvati su izabrali Ferdinanda za novog hrvatskog kralja i to je počelo 1.1.1527. Znate dokle? Do 1918. 4 puna stoljeća ova odluka je odredila i vodila sudbinu hrvatske povijesti. Dok god se nije raspala ta velika srednjoevropska država, državotvorna institucija Srednje Europe, Austro-Ugarska carevina. A zadnje pismo koje su, ja ne znam, su opet valjda ponovno došli ovi glavni magnati hrvatskog predstavlja Cetin, a Ferdinand još uvijek nije obavio, niti je izvršio ono svoje obećanje od 1.1. I u jednoj rečenici su mu napisali noverit majestas vestra, a nećemo latinski, ja bi to 100 put pročitao kako je to lijepo rečeno. Ali u prijevodu bi to bilo neka zna vaše veličanstvo, pišu Ferdinanda, da se ne može naći nigdje zabilježeno da je ikoji vladar silom zavladao Hrvatskom. Jer po smrti našega posljednjega kralja, sretne uspomene kralja Zvonimira, slobodne se volje pridruži smo, nisu bili osvojeni, slobodne se volje pridruži smo svetoj kruni kraljevstva Ugarskoga, a poslije toga vašem veličanstvu. To je strahovito, ta rečenica govori jednu povijesnu istinu koja se dan danas, imam ja puno povjesničara Mađara, pa im se to ne sviđa. Jer je ovim izborom, ne samo da je obavljen jedan povijesni čin koji je određivao 4 stoljeća sudbinu jednog naroda, političkog naroda jedne države. Ovaj čin dokazuje da su Hrvati i tada bili potpuno politički neovisan narod, odnosno da je Hrvatska bila samo dio zemlje kraljevstva, združenog kraljevstva Ugarskoga i Hrvatskoga. Samo je bila kraljevska okrunjena glava zajednička. Hrvatski ban zamjenjuje kralja. Hrvatski sabor djeluje kao politička vlast koja određuje i vodi sudbinu hrvatskoga naroda. Nije to jedna država, jedna zemlja. To su 2 zemlje, 2 kraljevstva, 2 države. Cetinski sabor je eminentan, prekrasan dokaz toj činjenici koju valja i ne treba nikad zaboraviti, valja je ponavljati.